Dragi vjernici, okupili smo se danas oko Ivana i Mihajle. Da crkva se danas sa svima vama raduje i velikodušno vas prima zajedno sa vašim roditeljima i s prijateljima, da dan kada pred Bogom i pred menom, i pred prijateljima, kumovima i roditeljima ćete sklopiti novi savez s Bogom, a to je savez obitelji. Vjernost, dobro i zlo, zdravlje i bolesti, da ću se ljubiti i poštivati sve dali života sve. Hvala, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti, u Oca i Sina, Duha Svetoga.